A na sve ove kritike i probleme koji čekaju rješenje, uživo s premijerom razgovara Mislav Bago koji nas čeka u Banskim dvorima. Mislave, izvoli. Romina, hvala. Predsjedniče, dobro večer. Dobro večer. Danas ste okupili ministre rasprava o reformama za ovu godinu. Jučer ste ih upozorili, trebate početi raditi reforme. Je li voda došla do grla nakon ovog izvješća Europske komisije? Pa mi smo imali intenzivan mjesec, cijelu veljaču, komunikacije sa Europskom komisijom, sastanak sa kolegijom komisije, moj boravak u Strasburu, nakon toga Europsko vijeće. I očekivali smo da će ovo zimsko izvješće u okviru europskog semestra, koje temeljito gleda napredak strukturnih reformi, korektivnih mehanizama, dubinsku analizu ekonomskih politika, po mom sudu biti jedno dobro poticajno izvješće za Hrvatsku. Puno je toga što je dobro u tom izvješću konstatirano. Puno je toga samo sekundu. Ono što je najbitnije po meni, dakle, da je 2017. za nas bila jedna godina u kojoj smo u vrlo kompleksnim okolnostima, praktički prve godine mandata, nakon one političke nestabilnosti 16. godine, napravili zdrave temelje za strukturne reforme u 2018. godini. Kada ali, pogledate... Gospodine predsjedniče, dozvolite da vam kažem jednu stvar. Vi ste reforme napisali za 2017. I komisija vam je rekla, reforme koje ste sami napisali niste proveli. Najgore smo ekonomije u Europi u ovome trenutku. Nismo najgore ekonomija u Europi u ovome trenutku. Među tri najgore. Polako, nemojte sada stavljati etikete koje nisu. Dakle, imamo proceduru prekomjernih makroekonomskih neravnoteža. U istoj smo skupini zajedno i sa Italijom i sa Ciprom. Prema tome, Polako. Nije to stvar varijante da li je nešto jako loše ili ne. Nemojte zaboraviti da smo u 2017. izašli iz procedure prekomjernog proračunskog manjka. Dakle, da nismo nešto dobro napravili, onda vjerojatno ne bi bili izašli iz te procedure. Zašto niste proveli reforme koje ste si sami zadali prošle godine? Da, imali smo jednu laganu godinu u kojoj nije bilo nikakvih izazova, nismo spriječili kolaps hrvatske ekonomije nakon krize u Agrokoru, imali smo najbolju turističku sezonu. Samo sekundu, niko ne govori da ne spori. Ajmo malo realno pogledati taj dokument. To je dokument od 73 strane, koji je vrlo detaljna analiza po svim sektorima nacionalnog programa reformi. Određene mjere su provedene, određene su provedene na pola, određene su u tijeku, neke nisu provedene i prebačene su za 2018. Preko 50% mjera uopće nisu provedene ili minimalno su provedene? Ne, to nije točno. To je točno. Ne, nije točno. Evo, sad smo imali analizu cijeloga dokumenta ovdje zadnjih 3 sata sa svim resorima. Broj mjera koji je u tijeku je puno veći nego što ovo što vi sada govorite. Prema tome, ono što smo napravili u 2017. godini, ostvarili smo ubrzano smanjenje javnog duga, ostvarili smo proračunski suficit, ostvarili smo porast zaposlenosti, smanjenje nezaposlenosti, ostvarili smo zdrave temelje za provođenje strukturnih reformi. Najbolju turističku sezonu, gospodarski rast i pritom, ako pogledate i izvješća rating agencija, da su nam izgledi kreditnog rejtinga pozitivni i dignuti su iz stabilnih. Dakle, samo smo jednu stepenicu ispod investicijskog kreditnog rejtinga. Mi zapravo živimo od toplog vremena. Što ima više toplog vremena, turizam nam donosi 20%, pa i komisija vas upozorava. Turizam je dobar, ali na tome ne možemo gospodarstvo zasnivati. Ja vas opet pitam, zašto je tako neodlučni kolebljivi da ne provodite reforme? Odakle vam to? Pa gledam svoj. Ajde, argumentirajte. Pa nađete mi jednu strukturnu reformu koju ste proveli. Evo, imali smo veliku poreznu reformu koja ljudima osigurala veće plaće, veće prihode. Pogledajte sada, kompanije koje su prijavljivale svoje poreze ove godine 18%, 12%, stvorili preduvjete za veće plaće. Ono čemu smo mi danas razgovarali na sjednici koju smo imali malo prije, kojim koracima dalje i u reformi javne uprave, reformi plaća u javnoj upravi, u državnoj upravi, nastavku reforme obrazovanja. A kakav će to biti korak? Hoćemo li mi to ove godine vidjeti? Potpredsjednica vlade, da li će još prošle godine najavljivala primjerice reformu javne uprave kod plaća? Sada je praktično izgubljen cijeli kvartal već. Pa nije izgubljen cijeli kvartal. Ono što se radi, to radi prije svega ne potpredsjednica vlade Dalić, nego to radi ministar rada i mirovinskog sustava gospodin Pavić, u suradnji sa ministrom uprave kolegom Kuščevićem.
Obojica su praktički na te dužnosti stupili u lipnju mjesecu i krenuli su sa tim reformama. Prema tome, to su koraci koje ćemo ostvarivati ove godine. Ono što želim reći, dakle, nemojmo se loviti za nijanse ovoga izvješća ili optiku kako se to izvješće percipira. Hrvatska je u 2017. godini u okolnostima kakve su bile, bila uspješna. Podigli smo plaće ljudima, napravili velike iskorake u fiskalnoj disciplini, vrlo smo odgovorni bili s te strane, a riješili neke obaveze koje su dugi niz godina bile pred nama. I ovaj trokut o kojem govorim, samo sekundu, o tom trokutu stalno investicije, govorite, kad, strukturna reforma, odgovorna vlade, fiskalna stranke. Politika je ključ rada vlade u sljedećim godinama. Ali vaša potpredsjednica stranke, gospođa Maletić, vam šalje poruku iz Brisela, vaša kolegica u zastupničkom Europskom parlamentu, da, kako kaže, hrabro pređimo dolinom političke smrti. Zapravo vas poziva da idete u reforme. To nije neki analitičar, to je vaša potpredsjednica stranke. Mogla je kolegica Maletić, imala je šansu biti članica vlade, ona se na tome zahvalila. Nije? Pitajte nju, ja sam je ponudio, ona to nije htjela. Valde, šta je trebala biti? Valjda je bilo, mogla je biti ministrica u vladi, mogla je biti kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba, pa nije. Mogao sam i ja danas biti u Briselu. Pa može je htjela biti nešto parlamentu. Više? Ne znam, a što? Potpredsjednica vlade. Pa sve se moglo dogovoriti. Vas ne brine kad... Vas ne brine kad vam predsjednica Republike šalje svakodnevne poruke di gradi svoj politički imidž i, da tako kažem, vodi kampanju kritizirajući vladu? Pa gledajte, predsjednica ima izbore, ako želi na njih ići, a ja još nisam direktno od nje čuo da njih zaista želi ići, krajem 2019. godine. Prema tome, vjerujem da u svojim komentarima i observacijama nastoji poslati poruke o tome da se kao predsjednica države brine za skladno funkcioniranje vlasti i sugerira što bi po njenom sudu bilo važno. U redu, i vama je prihvatljivo da ona svoju kampanju gradi na kritici vlade, pa ćete onda vi na kraju nju poduprijeti? Pa gledajte, ona je predsjednica države, komuniciramo, razgovaramo, svako od nas ima svoju zadaću. Vlada je ta koja temeljem ustavnih ovlasti ima one prave izvršne zadaće na svakodnevnoj razini. Njena uloga je bitno drukčija u našem političkom sustavu. Ona bira svoj način kako da to medijski komunicira. Ali ako ona ovako nastavi, da li je moguće da ju uskrati HDZ potporu na predsjedničkim izborima? Ja sam rekao to njoj nekoliko puta kada smo razgovarali i kada smo uopće ovu temu doticali u javnom prostoru, da prije svega kaže otvoreno da li se želi kandidirati ili ne. Ja do sada taj decidiran odgovor nisam čuo. A da, za sada, da li bi vi nju poduprli za vaše kandidata? Pogledajte, ona je bila kandidatkinja HDZ-a koju sam ja podržao tada kao europski zastupnik i pomogao zajedno sa cijelom strankom, a i drugima koji su je podržali 2014. da se izabere. Prema tome, mislim da se neko ko ima mandat, prije svega sam treba odrediti o drugom mandatu. Ne zabrinjava vas što je među vašim biračima, mislim, ipak i predsjednik HDZ-a, ona popularnija od vas. Koliko? Popularnije, nebitno. Kako? Sad ja sam gledao anketu, mislim da smo oboje iznad 90% kod birača HDZ-a. To su nijanse. A to su nijanse? Pa jesu, 93-91 po zadnjoj anketi. Dobro, onda pa ćemo vidjeti kako ćete nastaviti s njim suradnju. A gledajte, ja sam preuzeo stranku u okolnostima u kojima bi se malo ko to usudio preuzeti. Pobjedili smo na izborima, formirali vlast, imali rekonfiguraciju parlamentarne većine, suočavamo se svaki dan sa izazovima, dio ovih problema, nemojmo to zaboraviti i uspoređivati Hrvatsku kao i bilo koju drugu europsku zemlju. Nisu druge europske zemlje na onome čartu kojeg ste gledali imale takav zastoj u razvoju kao mi zbog agresije, zbog rata, zbog činjenice smo izgubili sve. Znamo, ali nemojmo to zaboraviti. Ne možete uspoređivati nas i nekoga ko to nije imao. Nismo u istoj poziciji. Ako sam shvatio bez obzira na kritike, da sada ima vašu potporu, predsjednice. Predsjednica radi svoj posao, kad se odredi da li želi biti kandidatki, ćemo donijeti odluku kao stranka. Nije to stvar koju ja kao predsjednik stranke sam odlučujem. Pa vi osobno. Možete trpiti tako dalje te udarce da na vama. Nisam ja nešto posebno osjetljiv. Nisu to neki veliki udarci. Ja mislim da ona to govori jer želi pozitivne pomake. Ako smo na tom nazivniku, onda vjerujem da možemo ići zajednički naprijed. Niste me baš uvjerili, ali dobro. Nije meni bitno da li ću vas uvjeriti ili ne. Bitno je da kažem ono što građana ove zemlje. Istanbulsku konvenciju želite ratificirati, čini mi se, dosta ubrzano. Da li je točno da ćete uz konvenciju poslati i nekakvo pismo ili izjavu kojom ćemo zapravo Hrvatska se obvezati da vrednuje svoj ustavni poredak i Ustav Republike Hrvatske, kao Poljska? Ne kao Poljska. Dakle, ono što je jako važno, i to sam rekao već i danas tijekom jutra nakon ove konferencije o boljim propisima, dakle, vrlo je važno da se koncentriramo na bit ove konvencije.
I to hoću još jednom reći. Dakle, hrvatski stručnjaci sudjelovali su u inicijalnim fazama izrade ove konvencije u vrijeme HDZ-ove vlade na kraju prošloga desetljeća. To je jako važno. Konvencija je otvorena za potpis, potpisana, potpisala SDP-ova vlada, nije imala hrabrosti, političke volje, ne znam kojeg točno razloga, mogli su od 2013. do kraja 2015. ratificirati kako su htjeli. Ništa me ne... Zašto bi ja bio amnestiran? U vezi čega? Zašto vi kasnite? Ništa mi ne kasnimo. Mi ništa ne kasnimo. Polako, polako. Ja sam najavio još krajem 2016. da ćemo provesti proceduru, javnu raspravu, pripremiti instrument o ratifikaciji konvencije o zaštiti žena od nasilja i nasilja u obitelji za proceduru. I mi smo to napravili. Mi smo dapače proveli konzultacije sa pravnim službama Vijeća Europe kako pojedine aspekte u toj konvenciji obrazložiti kada dokument dođe u Hrvatski sabor. Naći ćemo određene formulacije koje će otkloniti bilo kakve dileme onih koji trenutno se protiv ratifikacije konvencije iz ideoloških... Znači da ćemo neke odredbe suspendirati na neko razdoblje? Ne, nećemo ništa suspendirati. Postoje rezerve, postoje interpretativne izjave. Vodite računa da sam ja pravnik sa dosta međunarodnog iskustva. Razgovarao sam sa glavnim tajnikom Vijeća Europe Jaglandom, koji uskoro dolazi. Hrvatska preuzima predsjedanje tom organizacijom u svibnju. I mi ćemo tu proceduru dovršiti. Kakav uvjet? Zašto bi to bio? Pa to je stvar političke volje. A hoćete li sa ovom izjavom zapravo zadovoljiti partnere koji su i protiv te konvencije kao primjerice Hrast, koji ne želi uopće glasati? Gledajte, što se Hrasta tiče, malo mi se čini da su se oni jako ušušurali, što bi se reklo, zadnja dva dana. Čak mislim malo i više nego što treba, ali to je njihovo političko pravo. Mene nije iznenadila njihova reakcija. Ono što je bitno da pokušamo oko ove teme ostvariti konsenzus i vratiti se na meritum konvencije. Hoćete li svoju HDZ-u tražiti da to stranačkom stegom sve podupru ili da glasuje po savjesti? Tražit ćemo da podupru, zato što ćemo imati sastanak u ponedjeljak gdje ćemo temeljito objasniti sadržaj konvencije i otkloniti bilo kakve dvojbe ako ih neko ima. Mislite da ćete moći uvjeriti recimo vašeg bivšeg šefa diplomacije i političkog tajnika Davora Stiera, gospodina Kovača, vašeg međunarodnog tajnika ili zamjenika stranke da dignu ruku za tu konvenciju? Pa što se tiče kolege Stiera, nisam siguran. On tu ima dosta tvrde stavove. To smo konstatirali dok smo zajedno bili u Briselu. Dakle, on je recimo malo uvjereniji u ideološki karakter te konvencije. Što se tiče kolega Kovača, on je, koliko se ja sjećam, zajedno sa kolegicama koje su sada u mojoj vladi državne tajnice, u vrijeme dok je HDZ bio u oporbi, kao što je i predsjednica Republike u svojoj kampanji, pozivala SDP-ovu vladu da ratificira konvenciju. On isto to činio. Prema tome ne vidim što se tu promijenilo, ali ono što je najbitnije... Gospodin Brkić. Samo malo. Nije bitno što se tiče pojedinih kolega ili kolegica kako će se oni postaviti, bitno je kako ćemo raspravu imati u stranci. Tu konvenciju... Hoćete imati tu potporu? Samo sekundu. Tu konvenciju ratificirala jedna Njemačka. Ratificirala je Italija. Jedna Turska. Ratificirala je Francuska. Ratificirala je Bosna i Hercegovina. Ratificirala je Srbija. Pogledajte niz zemalja članica Vijeća Europe koje su tu konvenciju ratificirale, da li se nešto krupno promijenilo u svakodnevnom životu, obrazovanju u tim zemljama? Nije. Znači, na ovome neće vam se koalicija dovesti u pitanje? Pa neće se koalicija uopće dovesti u pitanje. Na potpredsjednici vlade Dalić? Neće ni na tome. Gospodin Pupovac daje ovako jedne izjave Kibi Davi. Neće ni na tome. Dakle, imamo parlamentarnu većinu koja je tu. Bili su prije koliko desetak dana u situaciji da glasuju tajno i glasali su svi na jednak način, dakle 78. Imamo redovite sastanke, raspravljamo o bitnim problemima hrvatskog društva. Ono što je bitno u vezi Agrokora, vidjeli ste ove vijesti nakon ovih konzultacija svih zainteresiranih dionika u Zadru, da su vijesti pozitivne. Dakle, da je nova izvanredna uprava došla na način da želi iskoristiti vrijeme koje je pred njom, da na vrijeme dogovore glavne elemente nagodbe. Da li mi sa ovog pregovora vladin povjerenik danas podnio izvješće da su došli pregovori? Je. I da li je on uvjeren da će do 7. mjeseca biti sklopljena nagodba? Pa ono što je bitno je da su dojmovi nakon ovog sastanka pozitivni, a pozitivni najvažnije sa aspekta koji je za Hrvatsku posebno bitan i za mene kao predsjednika vlade. A to je logika i optika hrvatskih dobavljača, hrvatskog gospodarstva. Oni djeluju zadovoljni. Mislim da će se postići
rješenja u kojem ne samo da je već sada isplaćeno 490 miliona eura starog graničnog duga, 2,1 milijardu je iz Agrokora išlo prema dobavljačima, redovito se plaća sve ono što je novo u poslovanju, a još će prema nekim naznakama, da sada ne ulazim u detalje, imati osigurano, što je najvažnije, ekonomsku budućnost kvalitetnim poslovanjem budućeg Agrokora. To je ono zašto je najbitnije bilo da dođe do angažmana i da dođe do sprječavanja negativnih posljedica. Moram vas nešto na kraju pitati. Upravo bilo je pitanje Agrokora kada je imenovan novi vladin povjerenik, pa ste mi odgovorili, a što mislite kako je meni? Uh-huh. Zašto mislite da bi građani ove zemlje trebalo biti briga kako je vama kao predsjedniku vlade? A nemojte vi sada to dekontekstualizirati tada. Ne, polako Mislave. U čemu je stvar? Ja sam vam tada odgovorio na pitanje o saznanjima o toj situaciji. A ni u jednom trenutku se nisam požalio o tome kako je meni na ovoj dužnosti, što je bila nekakva šira interpretacija, ako i sjećate recimo iz ove emisije neku rečenicu. Dakle, ne daj Bože da bi se ja žalio na bilo što. Tu smo svaki dan predani radu, ministri, vlada, parlamentarna većina za ono što smo dobili povjerenje naših birača i naših građana i za rješavanje problema koji su u hrvatskom društvu jako duboki i jako veliki. A odlučnosti nam ne nedostaje. Samo mi na kraju recite koja je ta prva strukturna reforma koja će iz Banskih dvora izaći van i koju građani trebaju biti informirani i znati? Ja očekujem da ćemo ove godine riješiti pitanje plaća u državnom sektoru i da ćemo izaći sa prijedlogom mirovinske reforme. To je ono što je ključ. Ove godine? Da. A primjena sljedeće godine? Pa naravno, pa ne možete takvu reformu provesti preko noći. Vodite računa da procedura kako smo uveli, koja podrazumijeva i nekoliko krugova konzultacija unutar vlade, javnost, sabor, za to vam treba otprilike 5 mjeseci, što je redovita procedura i što ja mislim dobro za zemlju. O tome smo na konferenciji o boljim propisima govorili danas, a očekujem i veliki napredak u obrazovnoj reformi. Današnji sastanak PSP-a oko kandidata koji idu u drugi krug za ERS je također bio jako dobar. Dobro, vidjet ćemo kako će komisija cijeniti 2018. koju ste vi rekli godinom reforme. Gospodin Plenković. Sad je vrijeme za reforme kad nema izbora. Vidjet ćemo. Ako ih bude, onda će... Ako ih bude, onda ćemo imati druge Hvala. Prioritete. Hvala vam puno. Hvala bio vam. Andrej Plenković iz Banskih dvora. Hvala ti, Mislave. Iz Banskih dvora čuli smo premijera i Mislava Bagu.